kao i svakoga utorka, vrijeme je za kolegu Srećka Matića, novinara Deutsche Welle, koji nas čeka u Düsseldorfu. Srećko, dobar dan i dobrodošao. Hvala Anka, pozdrav i vašim gledateljima. Cijeli svijet prati naravno događaje u Sjedinjenim Američkim Državama, prosvjedi, sukobe s policijom diljem američkih gradova zbog ubojstva afroamerikanca Georgea Floyda. U kaosu koji vlada na meti napada policije prosvjednika su i novinari, među kojima i Deutsche Welle ekipa. Znači, izmiče li po tvom mišljenju ova situacija kontroli i je li stigla službena reakcija njemačkih vlasti? Za sada kancelarka šuti. Danas smo vidjeli samo reakciju šefa diplomacije iz Ministarstva vanjskih poslova Heiko Maas sa jednim kratkim priopćenjem u kojem je rekao da se nada da će protesti koji su mirni donijeti rezultata i založio se za slobodu medija, znači da mediji na licu mjesta mogu slobodno obavljati svoj posao. On je znači jasno diferencirao između protesta koji su mirni i protesta koji nisu mirni. To nasilje znači je i neprihvatljivo u Njemačkoj. Ono što je zanimljivo da je kancelarka još uvijek šuti. Pitanje je što bi se dogodilo recimo u jednoj sličnoj situaciji da Bolsonaro, Erdogan ili Putin zaprijete upotrebom vojske kako bi ugušili proteste. Pretpostavljam da bi kancelarka nešto malo prije reagirala, pogotovo što je u sličnim situacijama uvijek se založila i za slobodu medija i za slobodu protesta koje je u Njemačkoj ustavom garantirano pravo. Pitanje je što se događa sa nekadašnjom lidericom slobodnog svijeta kako je nazvao i New York Times, kad se sjetimo pogotovo njezine reakcije nakon Trumpovog izbora, znači u čestici na izboru Donalda Trumpa, ona je 2016. rekla da je Njemačka spremna surađivati s njim, ali samo na bazi zajedničkih vrijednosti kao što je poštivanje ljudskih prava bez obzira na pol, rasu, bez obzira na vjersku pripadnost ili seksualnu orijentaciju i boju kože. Toga još uvijek ništa nema. Angela Merkel za sada šuti. No, kada govorimo o policijskoj brutalnosti, što je naravno bio povod i ovom svemu što se događa u Americi, ima li takvih pojavnosti i u Njemačkoj? Pa najlakše je kritizirati druge, ali najteže je pogledati u vlastito dvorište što se događa i kritizirati naravno negativne pojave. U Njemačkoj također ima slučajeva policijskog nasilja, pogotovo kad se radi o ljudima druge boje kože. Možda je i najdramatičniji slučaj koji se može slobodno Anka nazvati jednim od najvećih skandala njemačkog pravosuđa od Drugog svjetskog rata je slučaj Ura Jalua. To je čovjek iz Sierra Leone, a on je prije 15 godina preminuo pod misterioznim okolnostima u policijskoj ćeliji u gradu Dessau na istoku Njemačke. On je tada bio priveden zato što je pod utjecajem alkohola i droge napastovao, zlostavljao žene i narušavao javni red i mir. I neposredno nakon što je smješten u ćeliji, on je samo par sati nakon toga preminuo u požaru. Tako barem glasi službena verzija priče koju je iznijela njemačka policija. U 15 godina još uvijek nismo saznali što se stvarno dogodilo, da li je on stvarno preminuo pod utjecajem požara koji je izbio pod misterioznim okolnostima jer on je bio zapravo fiksiran lisicama za svoj krevet. U priči se pojavio odjednom i nekakav upaljač dva dana nakon službenog očevida na licu mjesta. Nitko ne zna kako se tamo pojavio. Državno odvjetništvo je prebacivalo slučaj od jednog grada do drugog grada da bi se na kraju zatvorio cijeli slučaj. Međutim, rodbina preminulog dala je izraditi jednu ekspertizu koja zapravo potvrđuje da je on bio mučen prije nego što je preminuo. Pitanje je da li je taj mladić, 36-godišnjak, morao umrijeti zato da bi se prikrilo neregularnosti u policijskom radu. Magazin ARD-a je prije nekoliko mjeseci objavio nove dokumente koje jasno upućuju na to da je očito bilo neregularnih stvari, da je on bio mučen i na toga praktički ubijen, barem to tvrdi ARD. Da, to su sve teške i mučne priče. Mi prelazimo naravno i na ove druge teme. Nekako se zapravo iz tjedna u tjedan bavimo ovom korona krizom. Znamo da bi Hrvatska u neka bolja vremena već sada zadovoljno trljala ruke zbog dolazaka turista, no znamo da je korona kriza napravila svoje. Međutim, hrvatske vlasti svojski se trude privući što više turista i ove godine, pa tako i one iz Njemačke. Je li to pada na plodno tlo? Kako se to komentira u njemačkim medijima cijelo ovo popuštanje mjera? Pa Hrvatska se zapravo u Njemačkoj ne mora pretjerano ni reklamirati. Za Hrvatsku se ovdje zna da je jako lijepa zemlja i da je na glasu kao sigurna zemlja. Ipak u dijelu medija se sa popriličnom dozom čuđenja komentira i zapravo registrira ono što se događa i u Hrvatskoj i u drugim zemljama na jugu Europe. Jasno, i ovdje se piše o tome da je Hrvatska ovisna o turizmu, petina BDP-a dolazi iz te grane, ali svejedno se postavlja veliki znak pitanja na tim aktivnostima koje poduzimaju i Hrvatska i druge zemlje da bi stvarno privukle
strane turiste. Njemci su tu najbrojniji gosti i naravno da im je ovo najzanimljivije tržište. Hrvatska se tu našla zapravo u društvu zemalja kao što su recimo Italija i Cipar, baš u novom izdanju lista Süddeutsche Zeitung iz Minhena govori se o tim zemljama kako se pribjegava i najčudnijim kurioznim metodama kako bi se privuklo turiste. U Italiji, recimo na Siciliji, vlasti su ponudile zapravo da će preuzeti trošak svakog trećeg noćenja u hotelu. Na Cipru su otišli još i dalje, Anka. Vlasti kažu: ne bojte se turisti, dođite kod nas, ako hoćete, mi ćemo vas besplatno testirati na koronu, a što ako budu pozitivni, u tom slučaju vlada preuzima troškove oporavka, liječenja, smještaja, pića, hrane za cijelu obitelj koja dođe na ljetovanje. I tu naravno se govori i o Hrvatskoj, i tu je zapravo jedno čuđenje postupanjem hrvatskih vlasti da zapravo ta velika opasnost koja je vladala do prije par dana sad odjednom zapravo se izbjegavaju čak i formalnosti. Dovoljno je, kažu u tom listu, samo se registrirati na granicu i idemo dalje na odmor. Da, bit će zanimljivo pratiti jer zapravo mnogi očekuju i među ostalim i Hrvatska da upravo sve živne, ne već ovoga mjeseca, ali svakako u srpnju i kolovozu. Paralelno s tim, na razini Europske unije treba se među zemljama članicama postići dogovor oko 750 milijardi eura pomoći za oporavak. Vidimo da se pobunila već Austrija, sigurno to možemo očekivati i od nekih drugih zemalja, uvjetno rečeno štedljivica. Kakav je stav službenog Berlina? Pa Anka, čini mi se da je službeni stav Berlina se ipak pomalo razlikuje od neslužbenog stava, znači ono što oni govore, da sigurno ne poklapa se sa onim što zapravo misle. Njemačka je dugo bila zapravo na strani ovih štedljivih, te štedljive četvorke, ranije ih je bilo malo više i sad je tim kopernikanskom obratom Angela Merkel stala na drugu stranu. Naravno, jasno je i njoj da je to potrebno kako bi se spasilo to jedinstvo u Europskoj uniji, da bi se ispravilo i neke greške koje su Njemci napravili u produbljavanju jaza prema ovim, pod navodnicima, siromašnijim članicama. I na drugoj strani sad imamo, znači, te četiri zemlje među kojima je najglasniji Sebastian Kurz. Koliko god to možda gledateljima zvučalo nelogično, Sebastian Kurz zapravo tim tvrdim stavom, po mom mišljenju, pomaže Angeli Merkel, jer koliko ja to vidim i koliko tumačim, ona je po svojim pozicijama zapravo bliža toj štedljivoj četvorci nego tim, pod navodnicima, rastrošnim južnim Evropljanima, jer i ona zna da će biti teško prodati njemačkim građanima da se njihovim poreznim novcem zapravo financira obnova nekih drugih zemalja koje možda nisu bile tako disciplinirane po pitanju proračuna. I još možda rečenica oko Sebastiana Kurza, to je zapravo njegova stara taktika, on se uvijek praktički buni protiv stvari koje zapravo uopće ne stoje u javnoj diskusiji i na kraju kad se stvari usvoje, on će zapravo vjerojatno, Anka, sam sebe pohvaliti da je on spriječio da se usvoje stvari o kojima zapravo nitko nije htio ni da se usvoje. Osim naravno ovih tema, a vidimo da su ove europske teme donekle i predmetom kampanje, znamo Hrvatske pred izborima u srpnju, jedna od zakonskih obveza stranaka je da na listama moraju imati 40% žena, ako ih nemaju podližu novčanim kaznama, ipak lista se ne diskvalificira, može dakle se i ne zadovoljiti taj minimum. Premijer je danas rekao da će HDZ nastojati ispoštovati tu kvotu, ali da to nije baš tako jednostavno. Kakva je situacija recimo u srodnom CDU? Pa ja sam vidio listu nositelja, zapravo se može samo reći nositelja listi za Hrvatsku, i tu je jedna nositeljica za listu za dijasporu, znači u Hrvatskoj praktično samo muškarci su nositelji liste. Takav je bio nekada i CDU Anka tamo negdje u 80. godinama, u međuvremenu su se stvari razvijale čak i u tim konzervativnim strankama u kojima su žene uvijek imale nešto malo teži i kompliciraniji put do samog vrha. Zapravo je CDU posljednjih godina bio pionir te ravnopravnosti i zapravo poticanja žena. Mi smo imali u jednom trenutku zapravo jednu zanimljivu sliku u uredu saveznog predsjednika gdje su sjedile tri žene, Angela Merkel kao kancelarka, Angela Kramp-Karrenbauer kao njezina nasljednica na čelu CDU-a i bivša ministrica obrane i nova šefica komisije Ursula von der Leyen. To je na jedan simptomatičan način pokazalo gdje je Njemačka otišla. Ipak, Njemci nisu neki baš uzor kad se radi o ravnopravnosti spolova u politici. Trenutno je negdje, čini mi se, samo oko 30% zastupnika u Bundestagu i u parlamentima saveznih pokrajina ženskog spola. To je jako slabo i Njemačka je tu negdje oko 50. mjesta u svijetu, znači nije nikakav uzor. Što se tiče samog prava poticanja žena, neke stranke su otišle malo dalje. Recimo, Zeleni a priori kažu da će ponuditi jednak broj mjesta na listama ženama i muškarcima, odnosno oni čak i preferiraju žene, tako da na kraju koliko dobiju mandata dijele zapravo na pola-pola, tako da žene imaju taj zagarantirani 50% udio. Najgore je trenutno u AfD-u, oni imaju negdje samo oko 10% žena
u svom klubu zastupnika u Bundestagu. Druge stranke su tu negdje u sredini, znači odmaklo se, ali ipak ne pretjerano daleko. Ima tu još jako puno posla, čak i u Njemačkoj, koja je u svijetu često kao uzor, a oko nekih stvari baš i nejanka. Hvala ti, Srećko, još jednom i na današnjem uključenju, ovoj analizi i odgovorima na naša pitanja. Pozdrav.